šta vi možda ovo? Prošlo je već 33 godine od konstituiranja prvog višestranačkog demokratskog Hrvatskog sabora i danas se sjećamo tog događaja i tih ljudi koji su počeli stvarati teren za stvaranje moderne, demokratske, slobodne Hrvatske države. To je ishodišna točka nakon koje je postalo jasno da hrvatski narod želi samostalnu, suverenu, slobodnu državu. Isto tako da nakon razdoblja od 45 godina komunističkog totalitarnog režima zaželi demokraciju, slobodu, višestranačje i sve te ciljeve uspjeli smo ostvariti. Nije bilo lako, bili smo žrtva velikosrpske agresije, nije bilo lako izboriti međunarodno priznanje jer okolnosti tada nisu išle u prilog. Međutim, zahvaljujući i prvom hrvatskom predsjedniku Tuđmanu, hrvatskim braniteljima koji su u Domovinskom ratu izborili slobodu, ostvarili smo sve one najvažnije ciljeve u tom prvom desetljeću hrvatske suverenosti. Nakon toga međunarodno se afirmirali, ušli u NATO savez, u Europsku uniju, a evo ove godine postali smo i članica Schengenskog prostora, eurozone, dakle postali smo dio zapadnih integracija, postali smo dio svega onoga o čemu smo u stvari sanjali krajem 80. i početkom 90. godina. Zato hvala svima koji su sudjelovali u tom projektu. Vjerujem da smo ispunili ono što se očekivalo. Naravno, sada u idućoj fazi treba raditi na jačanju standarda hrvatskih građana, moramo unaprijediti naš zdravstveni sustav, pravosudni sustav, i naravno rješavati ono što je u stvari najveće i najteže pitanje, to je demografija. Pred nama su dakle novi izazovi, ali ponosni na ono što smo ostvarili, hrabro idemo dalje.